stvoriti svoje stihove. Pa poslušajmo ga. Dobar večer svima. Pozdravio bi sve prisutne. Zahvalio bi se svima koji su omogućili da ja budem ovdje večeras, od načelnika, pročelnice Margarite, Marija, ali posebno večeras ovu recitaciju htio bih posvetiti jednoj osobi koja večeras nije ovdje, a trebala bi biti, a to je gospodin dr. Milan Vuković, po mom mišljenju najveći živući domoljub, stari ovoj za tebe. Idu dvije pjesme, prva pjesma se zove Drugi dom. Pod stranom, moj drugi dome, odnedavno u srcu si mome, to sunce, to more i sol, pri dolasku sreća, na odlasku bol. Milion slika u jednom danu, ne znam što bi mogao zamijeniti tu po stranu. Hitam je u susret već u ranu zoru, da skupa kažem, tu ljudi cijelog svijeta moru kliču, tu u trenu nova prijateljstva niču, i svi dišu ko jedan ta tri dana, zato neka vječno živi po stranu. Ima malu tremu, nisam večeras sočkio nastupovo me iznenado, pa nemojte mi zamjeriti ako koja se greškica ukaže. Druga pjesma se zove Ribar i more. Dok mreže bacaš i ribe loviš, sjeti se ribaru da morem ploviš. Dok pružaš pogled i moru se diviš, sjeti se ribaru da od mora živiš. Hvala.